Pozdrav, ja sam Nika Cuculić, mlada sam osoba koja živi i radi u Opatiji, voditeljica sam roditeljničkog centra u Volosku. Super, hvala ti Nika. Jesi li čula za savjet mladih, konkretni savjet mladih grada Opatije? Znaš li što bi to bilo? Pa iskreno nisam, evo do malo prije. Sada jesam. Imaš li ideju kad ti kažem da to je jedno savjetodavno tijelo koje predstavlja mlade gradskom vijeću i nekako je spona između mladih u Opatiji i donositelja odluka u Opatiji? Misliš li da je tako nešto važno i da bi se mladi trebali u tako nešto uključiti? Naravno da. Evo, stvarno nisam do sada čula za to, ali ideja mi se kao takva jako sviđa da to postoji i mislim da bi se trebali mladi odlučiti jer ipak na mladima svijet ostaje, tako da... Imaš li ti kao mlada osoba interes ili želju ili volju ili motivaciju možda biti dijelom takve jedne priče savjeta mladih i boriti se možda za neke interese mladih za koje ti smatraš da su jako važni u Opatiji? Pa možda, evo, možda imam, za sada stvarno nisam o tome razmišljala, ali ovdje stvarno eto mi imamo jako puno mladih djece koji jedre i kojima bi stvarno možda i pomoglo da imaju nekoga da može davati savjete, pomoći, odlučivati da ih možda malo pogura u tom sportu ako se ikako može.